to je bol. Ovdje se radi, nažalost, o obiteljima ubijenih civila. Djece, ljudi koji nisu nosili oružje, ljudi koji su bili doma. Ubili su ih njihovi susjedi, možda ne oni prvi susjedi. Ali u svakom slučaju, oni drugi susjedi. Ljudi koji su ovdje u ovom kraju teško, komplicirano, ali kako tako živjeli zajedno generacijama. Zločin je zločin, za njega je teško i nepotrebno tražiti opravdanje. Međutim, ako vojnik ubije protivničkog vojnika koji se predao, kanio predati, koji je digao ruke, to je zločin za koji se ozbiljno odgovara. Ako vojnik iz osvete, odmazde, u navali bijesa, ubije civila koji pripada onoj drugoj strani, i to je zločin. I o njemu ne treba puno govoriti, za to se ide u zatvor, za to se gubi sloboda, za to oprosta nema. Međutim, ono što se dogodilo ovdje, u ovom kraju, u Kostrićima, u općini Majur, u Bačinu, nedaleko, gdje sam prošle godine, gdje smo zajedno bili mnogi od nas na tragičnoj obljetnici, ubijeni su civili. Ne vidim iz koje odmazde su ubijeni, jer za to još nije bilo došlo ni vrijeme. Naprosto ubijeni su iz čistog mira. Iz pohlepe, neke mržnje, jer nije bilo stradanja one druge strane, moram tako reći, i ne volim ljude dijeliti na ove i na one, ali u ratu su bile sukobljene dvije strane, koje bi na bilo koji način marginalno opravdali odmazdu. To nije odmazda. To u stvari teško ljudskim riječima opisati što se ovdje dogodilo. Prošle godine u Bačinu, danas ovdje, dan, dva u Škabrnji, to su grozni primjeri zvjerstava do kakvih Boga mi ni ovaj rat u Ukrajini ne doseže. To zlo koje je pojedinac u stanju nanijeti svom bližnjem, u doslovnom, religijskom, biblijskom smislu bližnjem, možda ne rođaku, ali bližnjem susjedu, je svoj vrhunac doživjelo ovdje na prostoru, okrveljenom prostoru Sisačke županije, koja je najgore stradala uz Vukovarsku županiju. Ovo nije, i mi ne živimo u zemlji u kojoj se trebamo natjecati i poticati nadmetanje u tome ko je više stradao. I o kome se više zna. Naravno, to je Vukovar, to je Škabrnja. Međutim, ovi zločini, i zato dolazim ovdje, i to smatram svojom dužnošću, i prošle godine u Bačin, ovi zločini su u hrvatskoj javnosti malo poznati. Kad kažete Bačin u centru Zagreba danas ili prije 30 godina, prije se pali lampica Bačinska jezera kod Ploča, nego ovaj zločin koji se dogodio u Bačinu prije pada Vukovara. Kad kažete Kostrići, doktor Raguž je napisao i knjigu o tome. Opet, nedovoljno ljudi zna za to, još manje nego za Bačin. To je nepravedno. To ne možemo promijeniti škripom zubiju ili ogorčenjem, nego stalnim, dosadnim ponavljanjem. Ne zato jer nam je to drago, najradije bismo da se to nije nikada desilo, nego zato jer je to naša dužnost. I 30 godina nakon tih strašnih događaja, meni to djeluje nevjerojatnije nego onda. Onda je to sve nekako bilo u nekoj magli, ludilu, magnovenju, kako bi rekli, danas, sa nekakvom kritičkom distancom vremena, godina, bora, starosti, sjedi. Ne možeš vjerovati da se to dogodilo.